Željezničar Sarajevo na Grbavici još uvijek bez golova. Sada Ihtijarević, razdjeđena odbrana Sarajeva. Ihtijarević prevario je Zukića, ispred njega u Šuplić. Još uvijek Ihtijarević, lopta u sredinu, evo prilike. Među trojice igrača Sarajeva primio je loptu Ženić i matirao nemoćnog Ismira Pintola. Evo sada velikog slavlja, oduševljenja naravno navijača Željezničara. Ovdje je veliko slavlje i na klupi domaćih, a ustao je samo Sead Jesenković, trener Sarajeva, u želji da nešto kaže Gucima. Senad Đerić bi se sada mogao naći u problemima, ima već jedan žuti karton, skinuo je dres, vidjet ćemo šta će odlučiti Siniša Zrnić. Šta će odlučiti Siniša Zrnić, hoće li mu dati karton, neće. Ima Đerić već jedan žuti karton i evo sada protesta nogometaša Sarajeva. Ovdje je sve čisto, ovdje nema nikakvih dilema. Ihtijarević je majstorski sve uradio. Žerić isto tako savladao Pintola, ali napravio...